Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam govoriti što će se dogoditi vašemu organizmu i vašemu tijelu ukoliko prestanete jesti kruh na 30 dana. I kada govorimo o današnjoj temi, specijalno ću vam se odnositi na nešto što se naziva bijeli kruh. Mi danas govorimo o kruhu kao takvoj praktično namirnici koja se tisućama godina koristi u čovječanstvu, u prehrani ljudi, osoba i sl. Mi međutim dolazimo u ova današnja moderna vremena kada veliki broj osoba naravno konzumira kruh na dnevnoj bazi, ali nisu svi kruh ili vrste kruha apsolutno jednake. Nekako najgora verzija nam je ovaj bijeli kruh jer je napravljen od bijeloga brašna koji je izuzetno loš za naše tijelo i za naš organizam. Imamo ih razne vrste kruhova, od cjelovitih žitarica, ne znam, slatki, slani, kiseli kruh, ima ih puno verzija, ali ja ću vam se danas specifičnije reći o onom priči što najviše ljudi jede, a to je onaj bijeli kruh. Mi kada govorimo o samome kruhu, mi znamo da se on pravi najčešće od bijeloga brašna, stavlja nam se unutra voda, možda kvasac i nekakve masnoće koje su najčešće izuzetno loše, specijalno kada govorimo o ovome bijelome kruhu. I mi kada razmišljamo i prije nego što vam kažem što možete očekivati ako ne jedete kruh duži vremenski period, moramo znati da praktično u kruhu što se tiče nutrijenata nemamo apsolutno ništa adekvatno. Nažalost je to tako činjenica jer je kruh krcat sa kalorijama i sa nečim što mi nazivamo jednostavni ugljikohidrati. A što znači jednostavni ugljikohidrati? To su one vrste namirnica koje mi najmanje želimo u našem organizmu, specijalno ih puno ima u bijelome kruhu. Jer ti jednostavni ugljikohidrati, vi kada pojedete recimo jednu šnitu kruha, on se ekstremno brzo u našem organizmu pretvara u šećer gdje kasnije naša gušterača mora intenzivno raditi da proizvodi inzulin i da se to nekako izbalansira. Međutim, jednostavno ugljikohidrati imaju značajan negativan utjecaj generalno na naše zdravlje jer imaju značajnu mogućnost djelovanja upalno praktično na bilo koju bolest, oboljenje i generalno su jako loše za organizam, zato nam je bijeli kruh jako loš. Jer je krcat, rekli smo, jednostavnim ugljikohidratima, ima jako veliku količinu kalorija. A kada govorimo o esencijalnim hranjivim tvarima, ima jako malo proteina, masti, vlakana, vitamina i minerala, međutim to rekli smo varira od kruha do samoga kruha. Rekli smo, nažalost, u bijelom kruhu nemate ništa adekvatno za organizam, osim što možete očekivati da vam bude lošije. I ono što se još događa, mi u zadnjih nekoliko desetljeća imamo veliku ekspanziju osoba koji imaju problema sa nečim što se naziva gluten. A kada mi govorimo o glutenu, pšenični proizvodi poput kruha sadrže gluten, specifičnu vrstu proteina koji pomaže da se tijesto diže i daje mu elastičnu teksturu. Iako većina ljudi lako probavlja gluten, jednostavno ga neki ne mogu adekvatno probaviti i dobivate sve one probleme vezane uz probavni sustav. Jer gluten kao takav značajno negativno djeluje kod određenog broja osoba na probavu, pa možete očekivati sve one tegobe vezano uz gluten i specijalno osobe koje imaju nešto što se naziva celijakija. To je nažalost veliki problem u zadnjih nekoliko desetljeća jer rekli smo taj kruh kad se pravi i ona pšenica na kraju krajeva koja dolazi do onoga bijeloga brašna jako negativno utječe jer se prave na načine koje se nažalost danas pravi u širokoj masovnoj proizvodnji same bijeli kruh. I ono što još možemo reći, kruh kako je bogat u ugljikohidratima, naše tijelo kao tako kada ga pojede imamo povećani osjećaj gladi i veći rizik od samoga prejedanja što je ono jako interesantno. Vi kada jedete namirnice koje su bogate jednostavnim ugljikohidratima, a to je ono kao, dakle recimo bijeli kruh, vi kada njega pojedete vi imate jako malu šansu da vi osjećate se siti. Specijalno dolazi do disbalansa dva jako bitna hormona koji se nazivaju grelin i koji se nazivaju leptin. Dakle, to su oni hormoni koji izazivaju osjećaj gladi i osjećaj sitosti. Dakle, kada smo jako gladni, u našem organizmu se značajno izlučuje hormon koji se naziva grelin, a kada smo siti, leptin se povećava i mi nemamo potrebu za gladi. Ili smo zapravo apsolutno siti. Međutim, mi kada jedemo ovakve vrste loših namirnica, mi jako malo dobivamo osjećaj na sitosti
aktivnosti, ovi hormoni dolaze u disbalans i mi jako brzo ostajemo gladni, a da ne kažem koliko to značajno djeluje negativno na povećanje same tjelesne težine. I sami ste svjesni, osobe kada jedu preveliku količinu kruha na dnevnoj bazi najčešće imaju i značajno povećanu prekomjernu tjelesnu težinu. I potencijal svega toga naravno je nastajanje visokog krvnog tlaka, problemi sa srcem, problemi sa dijabetesom, problemi sa funkcijom mozga, funkcijom probave, recimo funkcija naših zglobova značajno negativno djeluje kada mi kontinuirano jedemo, rekli bismo, bijeli kruh ili slične jednostavne ugljikohidrate. Još što mi je bitno za reći, mi kada konzumiramo bijeli kruh, u njemu imamo jako puno nečega što se nazivaju antinutrijenti. A što znači antinutrijenti? Tu generalno razmišljamo o tome da žitarice koje imaju specijalne spojeve koje se često nazivaju recimo fitinska kiselina, vrstom molekule koje se veže na željezo, cink, magnezij i kalcij i sprečava njihovu apsorpciju. Dakle, namirnice koje mi konzumiramo, a specijalno bijeli kruh, krcati sa tom fitinskom kiselinom ili fitatima, oni imaju mogućnost da vi kada pojedete, u vašem organizmu se veže i na željezo, i na cink, i recimo na sami kalcij ili magnezij, i da vi njega ne možete adekvatno apsorbirati u vašem tijelu i vašem organizmu, i posljedica upravo konzumiranja kruha puno puta i zapravo u velikom broju slučajeva vi ćete imati manjak ovih jako bitnih, dakle, minerala u vašem organizmu, što nam je izuzetno bitno za reći. I jako nam je bitno kada govorimo o samome bijelome kruhu, da vi kada napokon odlučite da ga nećete više konzumirati, nekoliko stvari će vam se sigurno početi događati. Na prvom mjestu morate mi biti svjesni, vi svi kada konzumirate velike količine tih jednostavnih ugljikohidrata kao što su na bazi bijeloga brašna, da ćete vi proći jedan sistem ili, ajmo tako reći, proces odvikavanja. Jer svi mi ili svi veliki broj osoba koji konzumira veliki broj ili količine kruha na dnevnoj bazi, prosječna odrasla osoba u razvijenom svijetu konzumira otprilike između 25 i 30 kg kruha tijekom jedne godine, što je prilično velika, dakle, brojka. I ono što smo rekli, mi kada počnemo oduzimati taj kruh, mi ćemo jednostavno morati početi, dakle, zapravo prolaziti proces odvikavanja. A odvikavanje kao takvo će značiti da ćete se vi osjećati nervozno, kako bi rekao, nećete imati volje za ničemu, bit ćete jako puno gladni, imat ćete problema sa funkcioniranjem, sa koncentriranjem, jer vi kao takvi ste željni kruha, a vi ga jednostavno nećete uzimati i vaše tijelo mora jednostavno preći sa jednog mehanizma gdje je konzumirao svaki dan recimo bijeli kruh na nešto puno zdravije. Međutim, taj vremenski period će isto tako lakano moći, ajmo tako reći, utjecati čak i na vašu probavu. U nekim početnih tjedan, dva možete očekivati čak da ćete imati zatvor ili slične, dakle, situacije jer ste navikli jesti kruh kao takav i sada vaša probava i generalno vaše tijelo mora proći taj proces odvikavanja. I kada taj proces odvikavanja na kraju krajeva dođe, imat ćete vjerojatno vrtoglavice, možda probleme sa spavanjem, moždanu maglu, čak suha usta, loš zadah, sve do na kraju krajeva može biti jedan dio onoga što ćete vi morati proći. Međutim, to je takva činjenica kakva je, vaše tijelo se mora očistiti, detoksikirati i početi razmišljati drugačije i da živi bez samoga kruha. Međutim, nekakav vremenski period koji će prosječna osoba, dakle, ove simptome odvikavanja proći, neko će možda proći za 3-4 dana, neko za 10 dana, neko možda za 2 tjedna, 3 tjedna, to sve ovisi u kojoj ste fazi, koliko imate recimo kilograma viška i koliko ste kruha na dnevnoj bazi jeli. Međutim, ovaj dio mi jednostavno prođete i to će svi na kraju krajeva proći kada budu htjeli i kada vi to uspijete izbaciti iz vašeg organizma, kreću sve one iznimne zdravstvene blagodati za vaše tijelo i za vaš organizam. Samo da ne uzimate kruh i specijalno rekli smo bijeli kruh. I ono što možete prvo očekivati, jako jednostavno ćete početi gubiti na kilaži. Jer vi ste unosili jako puno kalorija putem bijeloga kruha,
kile će vam sigurno puno, padati puno brže nego što ikada prije toga, jer ste se maknuli od tih jednostavnih ugljikohidrata. Drugo što vam moram preporučiti, svi oni simptomi kada prođu, vi ćete se osjećati sa puno više energije. Dakle, rekli smo, prošli smo simptome odvikanja, vi kada to prođete, vaše tijelo puno bolje radi. Vaš mozak puno bolje radi. Imat ćete bolju funkciju mozga, bolju koncentraciju, više energije na dnevnoj bazi, to ćete jako lako osjećati, jer vi specijalno ukoliko se počnete adekvatno hraniti, vaše tijelo će, dakle, ajmo tako reći, na neki način se preporoditi. Ono što možete očekivati, sve one upale kojima ovaj jednostavni ugljikohidrati iz bijelog kruha uzrokuju, će vam se početi smanjivati, što konkretno znači, svi vi koji imate problema sa zglobovima, na primjer, bolna koljena, artritisi, artroze, kukova, ručnih zglobova, u kralježnici i slično, to će sve krenuti na bolju perspektivu, jer ćete vi kao takvi maknuti jedan od onih upalnih čimbenika vezane uz jednostavne ugljikohidrate. Dakle, vaši zglobovi će biti bolje. Imaćete više energije, više snage, više fokusirani. Imaćete manje kilograma. Ono što mi je jako bitno za reći, vaša funkcija srca će sigurno biti bolja, jer jednostavni ugljikohidrati jako negativno djeluju na funkcioniranje srca i krvnih žila i ova situacija nam se poboljšava. Probava sa vremenom će biti puno bolja. Da izbjegavamo onu situaciju problema sa probavom, vi morate nakon što izbacite kruh, kao i uvijek što sam govorio, početi uzimati zdrave namirnice, specijalno puno povrća, pa voća, orašastih plodova, sjemenki, zdravih masnoća i slično. Imate jako puno minerala, vitamina, vlakana i slično, i onda problema sa probavom uopće nećete imati. I ono što mi je još bitno za reći, mi kada dođemo do ove situacije, dakle, rizik od bolesti srca nam se značajno smanjuje, isto tako rizik od nastanka dijabetesa nam izuzetno se, dakle, smanjuje. Jer rekli smo, koristeći jednostavne ugljikohidrate iz bijeloga brašna, kada nam šećer ide jako brzo gore u krvotoku, mi ćemo ovu perspektivu pokušati smanjiti i, dakle, rizik i kontrola dijabetesa će nam biti puno bolja. Možemo očekivati da će se naš imunitet definitivno poboljšati, i što mi je jako bitno za reći. Na početku emisije sam rekao da u bijelome kruhu postoje ti antinutrijenti koji, dakle, onemogućuju normalno funkcioniranje i apsorpciju magnezija, cinka, vitamina čak B skupine i sličnih minerala i vitamina, i vi ako odmaknete se od samoga kruha, ovi bitni nutrijenti će se vašem organizmu poboljšavati i biti će u većoj koncentraciji i lakše apsorbirani, i upravo posljedica adekvatne količine cinka, magnezija, recimo vitamina B skupine, rekli smo da ćemo imati značajnije poboljšavanja generalno našeg organizma. Razmišljamo isto tako, ovi nutrijenti koji su jako loši u bijelome kruhu djeluju jako puno kod osoba da će vidljivo se stare, ili vi kada oduzmete si ovaj bijeli kruh, imate šansu za poboljšavanje bolje funkcije kože, bolje funkciju samoga vlasišta, bolju kvalitetu kose i sl. Svi kruh ili verzije kruha nisu jednake, neke su bolje. Bolje su one verzije kruha od cjelovitih žitarica, možda sa sjemenkama i sl. Vi takav kruh, ja bi osobno rekao da smijete ga konzumirati u manjim količinama. Jedna šnita integralnog kruha dnevno neka bude onako ok, a specijalno smo rekli da želimo izbaciti ovaj bijeli kruh, jer to će biti jedna od onih najboljih, ja mislim, odluka koji ćete vi napraviti, a svakodnevno ih zapravo konzumirate. Svi moji dragi gledatelji, na mome Aura Centar YouTube kanalu imate nekoliko tisuća video zapisa o savjetima kako ćete trajno i sigurno praktično djelovati na vaše zdravlje. Vi ukoliko želite redovito primati informacije koje će prevenirati veliki broj vaših bolesti i oboljenja, gdje ćete saznati veliki broj, dakle, savjeta kako ćete na prirodan način u potpunosti očuvati vaše zdravlje, ovdje dole ispod video zapisa pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona ukoliko još niste, i ako to napravite, svaki dan ćete dobivati informacije koje će, rekli smo, preventivno, sigurno, trajno djelovati na kvalitetu vašega života i na kvalitetu vašega zdravlja. Svi moji dragi gledatelji, hvala što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.
Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban napraviti za sve moje drage pacijente. Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških i degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura centar programi, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite i imate volju doći kod mene u ordinaciju za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vašu bolest ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to je ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene ćete imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojim ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili Whatsappa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenja.